Društvo izgledno je, na pragu je kolektivnog štrajka. U borbu za svoja prava krenut će skoro svaki radnik zaposlen u državnoj službi, a među njima naći će se tako i zaposlenici u školstvu. I dok većina sugrađana podržava bilo kakvu borbu za prava vjerodostojna čovjeka, neki roditelji s pravom se pitaju što je u ovakvoj situaciji s djecom i kvalitetom znanja koje dobivaju u ovako teškim uvjetima. Gospodarstva sjeverno-europskih zemalja kojima rado težimo i u kojima uporno pokušavamo pronaći svoj uzor, odavno se temelje na zadovoljnom i školovanom radniku. Visoki standard življenja nije došao preko noći, a mnogobrojni resursi i sredstva uložena su u školstvo i znanost. Hrvatska se na tom putu odavno izgubila, pa iako imamo poreze jednake onima u skandinavskim zemljama, standard nam je daleko ispod europskog prosjeka. Upravo zbog toga među hrvatskim radnicima vlada nemotiviranost, nezadovoljstvo i letargija. Na rubu egzistencije nalaze se i hrvatski profesori, pa se stoga pojedini roditelji s pravom pitaju koliko je uopće kvalitetna nastava danas u školama diljem Lijepe naše. Čim se dešavaju određene promjene u sustavu, one će izazvati jasno određena nezadovoljstva. Da li sa opravdanim razlogom ili ne, ja mislim da roditelji ne trebaju biti zabrinuti, da će njihova djeca dobiti sve usluge koje inače su napisane nastavnim planom i programom. U svakom slučaju, bilo bi najbolje da je profesor zadovoljan. Nezadovoljan profesor ne može jednostavno razmišljati i o školi, i o preživljavanju, i o još puno drugih problema. Samo zadovoljan profesor može pokazati svoju kreativnost i biti zadovoljan u potpunosti s poslom kojim se bavi. Radila sam dosta u državnim službama što se tiče odgoja i obrazovanja, od onih srednjoškolskih do sveučilišnih. Kako se može osjetiti? Ja mislim da direktno ne može utjecati novac koji primate na ono što dajete. A ako idete vagati, onda rezultat je uvijek nekakvo mjerenje, nekakvo oduzimanje. Kad se drži nastava i kad želite postići rezultat, a jedino tako možete držati nastavu, onda ne trebate i ne smijete misliti na to koliko ćete za to dobiti novac. Onog trenutka kad uđete na nastavu, prestaje izvanjski svijet i nastupa nešto potpuno drugo. Pa iako smo tijekom hrvatske samostalnosti bezbroj puta svjedočili štrajkovima unutar školskih klupa, profesori tvrde da unatoč problemima kvaliteta predavanja i edukacije nije pala niti je nazadovala. Djelatnici sustava obrazovanja, dakle osnovnih, srednjih škola i visokog obrazovanja, svakako s ljubavlju rade svoj posao jer su oni izabrali taj posao i vole raditi s ljudima i s djecom. Raditi s djecom jako je odgovorno, zato što upravo radimo u njihovoj formativnoj dobi, gdje kod njih naglašavamo odgojnu komponentu i obrazovnu. Ono što će im poslije koristiti u životu, oni stiču znanje i vještine od kojih će poslije živjeti. Ljudi koji rade u nastavi direktno utječu na razvoj čovjeka. A to može biti jako opasno. Bitno je da čovjek koji radi s ljudima, da je maksimalno sebe, da je interesantan, da daje korisne informacije koje su upotrebljive, kojima se mladi čovjek može služiti i koji će ga naučiti misliti. Činjenica je da većina naših školaraca kao i studenata na različitim evropskim i svjetskim natjecanjima kao i sveučilištima ostvaruju zapažene rezultate, što potvrđuje kako naši programi i načini edukacije u konačnici imaju svoje odjeke. Danas se radi o informacijama koje su ogromne i od ljudi, mladih i starih se očekuje da barataju tim informacijama. Ja mislim da je baratanje informacijama pogrešno ako se njima samo barata. Najvažnija stvar u znanju je poveznica. Da sve ono što slušate i što nekog učite, znači s jedne i s druge strane, bude korisno. Bez te koristi, upotrebljivosti znanja, od njega nema ništa. Imate samo puki popis podataka. To ogromno znanje koje bi čovjek trebao imati, odnosno ispravak, ogromne podatke kojima bi trebao vladati, treba pametno, korisno, zanimljivo i upotrebljivo posložiti.
a to je ono što mi radimo. Ja držim da smo mi u sustavu odgoja i obrazovanja, unatoč nedostacima, da smo mi najuređeniji sustav, a da smo uređeni samo zato što su profesori takvi. Znači, profesori i bez obzira i na stanje koje sad, oni rade kvalitetno i dobro svoj posao. I dok je s programom i nastavom manje više sve u redu, ostaje nam za vidjeti do kada će ljubav spram odabranog zanimanja ili poziva biti jača od egzistencijalnih problema koji hrvatskog radnika, pa tako i profesora i nastavnika, iz dana u dan pritišću sa svih strana. Jer ako nam se u potpunosti uruši i sustav školovanja i edukacije, zapast ćemo u još dublju krizu iz koje nas nitko neće moći izvući. Ovako, s dobro obrazovanim kadrom, možemo se bar nečemu nadati.